natpis iz nešta. Pazila sam svaki razmah. Čekaj da živi, čekaj ovdje, svi da tuđe na samom. Ajme šta zavrljeni ljudima koji imaju vještine. I janje. Kako je pogledaj grane? A vidi ove dvi malo. Pogledaj slatke li su. Nisam ovo. Pogledaj su preslatke. Čekaj, nisam ovo. Povodom ovoga dana, evo, mi iz udruge skupa sa udrugom Tempera smo crtali ove torbe, znači nastavak akcije, sad smo dali naziv akciji od srca za njih. Tako da je ovo akcija koja traje dalje do kraja godine i u sklopu je projekt Aktiviraju. To dobro. Bravo. Viš hvaliti. Ajde, mama. Super. A čija je to maca? Ali ja znam, kad smo prošli put, ja nisam bila, kad je bila zadnjacija, nisam bila u Šibeniku, onda sam rekla ne bi nek ne ostavi to. Ali još mi se neko javio, baš i ti ja ove to odbe, sve mogu reći da mogu sam. Znači uvijek se može javiti ovdje, svaki dan se može, ovdje će biti tu složene, tako da ko hoće može uzeti, ali kaže nastavljamo dalje. Oslikaj sam i ode kući. I ode došao, pa zato ja govorim da je dobro raditi. Koju kod hoćete? Zvoni, ne zvoni. Jel u redu? Pa ovo je tako ružno i ne u redu. I ove godine obilježavamo dan ružičaste vrpce posvećen prevenciji karcinoma dojke i sjećanju na sve one koji se bore s karcinomom, koji pobjeđuju ili nažalost od karcinoma odu. Ove godine u Šibeniku smo, osim roza vrpci koje simbolično dijelimo pred našim uredom kraj Crkve Svetog Frane, imamo i cijelu kolekciju platnenih torbi koje su naše članice kluba i aktivistice s predsjednicom te članicama udruge Tempera pozvala pacijentice, ja bi pozvala žene da se odazivaju na ove preventivne preglede, na nacionalne programe, da jednostavno zajedno probamo napraviti nešto za bolji i kvalitetniji život svih nas.